Zabrinjavajuće veliki broj novozaraženih bilježi danas Primorsko-goranska županija. Nakon božićnih i novogodišnjih slavlja i okupljanja, ovakve su brojke bile i očekivane. Početak je ovo petog vala koji je uzrokovan nepridržavanjem mjera. Znači, mjere postoje, a niko ne kontrolira da se ljudi toga pridržavaju. S jedne strane, s druge strane, ljudi su se neodgovorno ponašaju. Sve će to rezultirati većim stopama bolovanja i preopterećenosti bolničkog sustava i na kraju većim brojem umrlih. Uz sve to pojavili su se i prvi slučajevi gripe koji se obično u našim krajevima javljaju polovicom siječnja i početkom veljače. Treba znati da ono malo mjera što je poduzeto, kao na primjer nošenje zaštitne maske, izbjegavanje velikih grupa ljudi, tako je isto doprinijelo slabijem širenju virusa sezonske gripe, ljudske gripe. Tako da je moguće da bude i u nas jako mali broj slučajeva. U posljednjih tjedan dana osjetan je povećan pritisak pacijenata na ovu ordinaciju. Ja ne znam kako su ljudi zaboravili kako smo bili djeca, kako su naše majke i bake postupale. Ako je dijete pa je odrasli, ako smo bili malo prehlađeni, šmrcali i tako dalje, zadržali smo se doma barem 3-4 dana i vidjeli kako to ide. Ne znam zašto se to sad zaboravilo. Sada se ljudi neodgovorno šeću, upozorio je Bresan. Odlaze na posao, bolesni, tako, to da će neko izgubiti posao ako ne dođe i ako je bolestan, to su pričice za malu djecu koje ne drže vodu. Alternativa je smrtni slučajevi u bolnici, teške posljedice COVID-a, tako da ja mislim da je bolje zadržati se doma nekoliko dana. Ljudski, pošteno i moralno bilo bi od svakog pojedinca koji se zarazio COVID-om obavijestiti sve one s kojima je bio u kontaktu. A sad, ako smo se mi neodgovorno grupirali i šetali se po adventima i tako dalje, onda kad se razbolimo, neka nam je. Cijepite se, poručuje dr. Bresan i poziva sve na poštivanje epidemioloških mjera. Jer te pričice što se šire po društvenim mrežama oko štetnosti maski i tako, to su isto priče za malo djecu, jer ja bih htio vidjeti gdje su groblja u koje se pokapaju oni koji neprekidno 12 do 20 sati dnevno cijeli životni vijek nose masku kao kirurzi, anesteziolozi, instrumentarki itd. Bolest postoji, zna biti vrlo ozbiljna, a može dovesti i do smrti, upozorio je Bresan i pozvao sve nas na odgovorno ponašanje.